Ovo je blok uglednim poduzetnicima, završavamo Blažom Petrovićem, za kojim je još prije 6 mjeseci MUP raspisao tjeralicu. Nakon skrivanja u Bosni i Hercegovini, Petrović se odjednom pojavio na Zagrebačkom županijskom sudu i predao se. Petrović je poznat kao vrlo uspješan agent za nekretnine, prije svega u Zagrebu, kao i po vrlo uspješnom otkupljivanju i naplati dugova. Blažo Petrović jutro se do Zagrebačkog županijskog suda navodno dovezao taksijem. Još u travnju za njim je raspisana međunarodna tjeralica. Vjerojatno će, kao i mnogim drugim slučajevima, ostati nepoznato kada je i kako uspio neometano prijeći iz Bosne u Hrvatsku. Istražni sudac je nakon toga naložio stražarima da ga odvedu u zatvor u Zagrebu gdje se on sada nalazi. Istražni sudac planira za sutrašnji dan saslušanje Blaže Petrovića, nakon čega će naravno uslijediti i odgovarajuće odluke. Protiv Blaža Petrovića i direktorice njegova poduzeća Vesne Kvartuć još prije 8 mjeseci pokrenuta je istraga i određen pritvor zbog sumnje da su naplatom raznih nepostojećih dugova zaradili 9,6 milijuna kuna. Blaž Petrović svakako zapravo želi u ovom istražnom postupku koji je još uvijek u tijeku dati svoju jednu potpunu i cjelovitu obranu. Naravno, on se ne smatra krivim. Neposredno prije upada policije u njegovu tvrtku, Petrović je otišao u Ljubuški. Nagađalo se da mu je neko iz policije dojavio planirano uhićenje. On je u medijima govorio da je na službenom putu i da će se vratiti kada se za to steknu uvjeti. Nema govora o tome i nikad nije bilo govora o tome da je Blaž Petrović pobjegao, da se on skriva i da je to neka njegova definitivna odluka. Blažo Petrović, jedan je od mnogih, kako se to uobičajeno govori, kontroverznih hrvatskih poduzetnika. Sudilo mu se u procesu takozvanoj maloj zločinačkoj organizaciji. Postao je poznat kada je sudskim putem od Zagrebačke banke naplatio dug tvrtke Retak od 56 milijuna kuna. Unatoč brojnim sumnjama i optužbama, do sada nikada nije pravomoćno osuđen.